Poštovani predsjedniče, kolegice Murganić, recite nam jasno i nedvosmisleno hoćete li smijeniti Natašu Novaković i drugo, koga ste na klubu HDZ-a dogovorili da ćete izabrati za predsjednicu odnosno predsjednika? Ptice na grani znaju da se priprema smjena Nataše Novaković koja je po meni pošteno, odgovorno i pravedno radila svoj posao, ali je nažalost vjerojatno vašu kaznila i Plenkovića i Banožića i Aladrovića i Ćorića i Butkovića, ali i brojne oporbene političare, uključujući i mene, i moje pitanje, zašto to radite? Zašto smjenjujete nekog koji je svoj posao radio otvoreno, strogo, pravedno, transparentno? Jedino što mogu zaključiti je da želite staviti Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa pod vašu kontrolu. Na daljinski upravljač, kao što ste na daljinski upravljač stavili i Ustavni sud koji s vama u duplom pasu donosi brojne odluke, uključujući i ovu izmjenu izbornih jedinica.